Vrhunac svečanosti 10. travnja dostigao se svečanim mimohodom održanom na trgu kralja Tomislava, pokićenim državnim zastavama i zeleninom oko postavljenih tribina za predstavnike vlade, sabora, vjerskih zajednica, dužnosnika i stranih izaslanika. Vedri proljetni dan i šarenila hrvatskih narodnih nošnja na tribinama, svečane odore visokih časnika i diplomata davale su posebni ton ovom činu, u čiju počast vojničke jedinice prijateljskih naroda otvaraju mimohod, da se zatim na čelu pukovnika Matije Čanića poredaju hrvatske postrojbe. Počasna postrojba dočasnika ratnika sa starim povećanim zastavama. Vojna akademija, pješački zdrugovi s ratnim oružjem, konjaništvo, gorske hitnice, časna radna služba, motorizirane jedinice, ustaške i domobranske postrojbe.
Nakon dugotrajnog vojničkog mimohoda započela je povorka seljaka s čarom, ljepotom i bogatstvom nošnja iz svih krajeva Hrvatske, koja je trajala preko pola sata i dovršena ženskom i muškom mladeži, a što je bio dokaz povezanosti sela, grada, vojske i državnog vodstva u velikom zanosu i svijesti vlastite slobodne i nezavisne države Hrvatske.